U cilju zaštite domaćih životinja te veće bezbjednosti građana, Gradsko vijeće Tuzla usvojilo je odluku o izmjenama i dopunama odluke o uslovima, držanju i načinu postupanja sa domaćim životinjama, kućnim ljubimcima i nezbrinutim životinjama. Na osnovu ove odluke, vijećnici Gradskog vijeća tražili su veći angažman inspekcije kao i povećanu aktivnost komunalnih redara, koji će u narednom periodu imati pravo da sankcionišu sve one koji se ne budu pridržavali pomenute odluke. Apelujemo na gradske službe, a posebno kažem na službu za inspekcijske poslove da pojača nadzor nad provođenjem te odluke, jednostavno radi sigurnosti svih građana. Novčane kazne propisane odlukom izuzetno su visoke, zbog čega je donesen zaključak da se građanstvo putem medija što više upozna sa ovom odlukom. Dakle, ukoliko se ne očisti nužda koju izaši pas ili mačka, ukoliko to ostane ili u hausteru ili vani na trotoarima na ulicama, kazne su od 100 do 500 maraka za fizička lica. Ukoliko neko domaće životinje drži na način da nije to adekvatno suprotno same odluci, kazna ide od 500 do 7000 maraka. Vijećnici su danas razmatrali informaciju o realizaciji programa korištenja sredstava za podršku projektima iz oblasti poduzetništva za 2015. godinu, u kojoj je između ostalog navedeno da je putem različitih projekata na području grada Tuzla tokom 2015. godine zaposleno 40 osoba, od čega je 30 zadržalo posao. Vijećnici kluba SDP-a mišljenja su da se trend zapošljavanja mora nastaviti i da se trebaju uložiti svi napori kako bi se otvorilo što više radnih mjesta i mladih ima omogućilo da investiraju i ulažu u svoju lokalnu zajednicu. Postoji ta neka dosljednost i održivost koja se dokazuje u smislu da ljudi zadržavaju svoje poslove i mi to pokazujemo time što smo evo i u 2016. godini u gradskom budžetu povećali sredstva za ovu oblast. S druge strane, vijećnici ostalih klubova mišljenja su da ova informacija ne pokazuje realnu sliku stanja na području Tuzle, da se kako domaćim, tako i stranim investitorima na različite načine onemogućava da ulažu u ovo područje. Nažalost, ova vlast jednostavno po tom pitanju je zakazala. O tome da je to tako najbolje govori slučaj sa poslovnom zonom Kreka Sjever, koja, iako je za ovu poslovnu zonu izdvojeno dovoljno sredstava, ništa se u međuvremenu nije preduzelo. Ako vi zatajite sa jednom zonom koju 4 godine ste pokrenuli, prije 4 godine niste još ništa uradili, zbog toga što nije pripremljeno kako treba i što nisu imovinski pravni odnosi riješeni na vrijeme, i to vam stoji sve, a stoji vam gdje možete postaviti negdje od 13 do 16 novih fabrika gdje možete zaposliti do 1000 građana grada Tuzla. Ova informacija nikako nije tačna, sami smo svjedoci šta se dešava u našem bližem okruženju, na koji način to rade manje općine poput Teslića, Tešnja i Žepča, da su za te općine saznali čak i Amerikanci, a da ne govorimo o europskim zemljama, mi unazad godinu dana nemamo ni jednu investiciju na području grada Tuzle. Na sjednici je između ostalog usvojen i regulacioni plan nerealiziranog dijela prostorne cjeline Pecara 2, na koju je predviđena gradnja poslovno-stambenog objekta.